pjesma. Najnovija. Ma jer to na Sefićeva imena. Nema druge. Šta radiš, crni Alekse? Zato sam vas i dojao. To objasnimo staro. A? Kako? Prolazio pored bašte, vidio lijepu curu, sjeo i napisao pjesmu. A svak živ zna da je to Emina Sefićeva. I kako da ja njima dokažem da ti nikada s njom u životu nisi progovorio ni jedne jedine riječi? Srbina. Aleksar Istja Šantić piše pjesmicu o muslimanke Emini. A co što ne ide, ne ide? Naručili iz Beograda. Imam tamo pismo da napišem pjesmu iz muslimanskog života. Šta tu ima ružno? I sad ja treba da nosam to pismo po čaši. Evo vidite, naručili mu. Što si morao žensko? Da nemaš ništa drugo iz muslimanskog života? Ja mislim, Ađa, nije to loše. Zna Beograd šta radi. Zna Beograd šta radi, zna. Ali ja ne znam šta da radim. Kad čuje Sefić, ti ćeš mu objašnjavati. Jeli? Ako mora.